prebacivanja sredstava sa
iz računa Credo banke, onda je tamo. Da li ćemo se ugurat među tu 70 po zakonu, možemo mi se ugurat sami po zakonu, točno pred ovih stvari koje ja sa svojim znanjem mogu pokriti, da smo radili vrlo objektivno, stručno, ne gledajući nikakve ni političke opcije. Dakle, to je bio izbor gradonačelnika koji slavove gradskog odbora. Tim se nema ko šta ni slagat ni ne slagat. To je i koliki je broj uposlenih sredom. Ovako, stavim za poslanike imamo 6. A tijekom sezone, zavisno o potrebi, zaposlimo se skupa nas bude 20 na ugovor o radu, plus četvorice na ugovor o djelu, još 3-4 preko učeničke zadruge sa Svetinkom Antalinovićom, da se prima tako kako se koga hoće, jer ja koliko vidim, to su sve cure naše i momci koji su višali, da vas kritizira, da nema neku osnovu oko toga. Jer ako nešto radite i ako to financira Istra Nautika, onda bi to trebalo biti, trebali bi najprije znati vijećnici, a osim toga trebalo bi i građani znati, jer se svi vrlo lako dovodi u zabludu. I svi uglavnom frazira, nema se pojma gdje taj novac ide, niko ništa ne zna koliko se zarađuje i tako dalje. Svaki godine povećavaju. Kako je gledati, mi kao firma ne možemo utjecati na to što javno mjenje. Možemo na javno mjenje općenito, ali sada sve priče za nadljete, toga će vjerojatno, to je bilo i priče, ali na žalost. Jer ako vam bilo što ostane, ono će ovo ponuditi. U tom, ali ovo se slaža i recimo ovo što stoji da se loše pričaju sa nautici, to je stara priča te koji je bila u njih. Većinom se to politički gledalo i očito ćete primijeti da ja ovdje ne prosivam političke stave u normalnim razgovorima na vijeću, tako nisam pregovarao, a moga sam, kad se birali nalazni odbor i kad se birali vijeće, taj gradonačelnik te zmija, sanaciju i uređenje tih mostova. Pozdravljam vijećnice, vijećnike Gradskog vijeća grada Vinca. Pozdravljam direktorice i direktora gradskih firmi, direktora političke zajednice, djelatnike gradske uprave, dogradonačelnika, prisutne građane. Nisam se rukovodio kod formiranja nadzornih odbora da budu stranački pripadnici, da pače čak i neki moji stranački kolege, više nisu članovi nekih nadzornih odbora. Rukovodio sam se time zbog grada Visa, zbog boljitka sutra svih nas, pa i na kraju zbog sebe osobno, da sam tražio ljude koji će časno, odgovorno i znalački moć nadzirat te gradske firme, ne samo i sadija na utiku, moje osobno kao gradonačelnika, što možda smo takvi da ne volimo iznositi neke činjenice koje se događaju. Komunikacija u zadnje 3 godine, osobito u zadnje 2 godine, sa direktoricom iz avionautike smatrao bi vrlo dobro, ide prema odličnim. Sa članovima nadzornog odbora također, na broj ću početi od pitanja vijećnika Stalinovića, šta se tiče
to ja zamjeram, zašto, zbog čega, to je moja zamjerka bila i direktorici i na nadzornom odboru. Sam to, da mi nismo smijeli imati 2 milijuna na računu. Mi na računu moramo imati od sezone do sezone onoliko novca koliko nam treba za tekuće poslovanje firme. A sve ostalo moramo reinvestirati.